Candice Owens se sada ponovno kreće s pričom da je Ben Shapiro najveći problem na svijetu. A Ben Shapiro se ne suzdržava dok baca novu bombu na Candice na najtipičniji mogući Ben Shapiro način. Obožavam ovog čovjeka. Ljudi, iskreno ne mogu vjerovati da je moj život došao do ovoga. Nakon što sam razotkrio Tuckerovu ruski roman na X-u o meni, sada ovdje promatram jedinstvenu sposobnost Candice Owens da prodaje gluposti kao da su neka tajna otkrića o svemiru. Zapamtite, ako ne prepoznajete podvalu, vi ste meta. Ako ne prepoznajete podvalu, vi ste meta. Dobrodošli u Pushback. Ja sam Meira K., vaša voditeljica. Danas se suprotstavljamo ludilu na internetu, a nitko to ne radi kao Ben. Ne samo da uvijek moram provjeriti gledam li ga na dvostrukoj brzini, već je i zabavan, smiješan je i ima takav način izražavanja da uvijek pogodi bit i onda je gotov. Gotovo, više se ne suzdržava kad je riječ o Candice Owens. Evo nas, počinjem biti jako zabrinut zbog rasipanja prijevara i zloupotreba u ovoj zemlji. Vrlo zabrinut. Posebno sam zabrinut zbog Candice Owens, koji su, čini se, prevarili za $10,000. Dakle, za one koji su to propustili, Candice Owens ima novu teoriju. Svi su bili umješani u ubojstvo Charliea Kirka, osim stvarnog ubojice Charliea Kirka. I u posljednje vrijeme pokušava uvući i mene u to. Bio sam to ja. Očito sam to bio ja, jer opet, moje fenomenalne božanske moći ne samo da se protežu na američku vanjsku politiku, već i na ubojstvo Charliea Kirka prema Candice Owens. Bože on to, zar ne? Kako uspijeva učiniti da Candice izgleda kao da je opsjednuta Benom i da Bena uzdiže toliko visoko da ima čarobne moći? On može raditi što god poželi. Tako nas dobro ismijava. Toliko je dobar u tome. Hej, ona ima teoriju. Teorija je da sam se sastao s nekim vrlo zlokoblim na ručku na dan kada je Charlie umro. Ona to kaže zato što sam u podcastu govoreći o Charlievoj smrti rekao da sam bio na ručku ili doručku, zapravo mislim da je bio kasni doručak, kada sam saznao da je Charlie upucan. Bio je kasni doručak jer sam bio na zapadnoj obali. I tako je ona ponudila nagradu od $10,000. Ne šalim se, za nekoga tko joj može reći s kim sam doručkovao ili ručao. A jučer je otkrila s kim sam ručao, ili je bar mislila da jest. Evo što je imala za reći. Ne mogu vjerovati da je ovo naš svijet. Ne mogu vjerovati da je ovo svemir u kojem sada živimo. Mislim, osim što je smiješno što nudi $10,000 da otkrije s kim je Ben Shapiro ručao. Možete li zamisliti da to netko napravi u nekoj normalnoj situaciji? To bi bilo tako čudno, tako neobično, tako bizarno. Ali ovdje je to kao u ime istine. Sigurno je bio Ben. Ona samo ide od osobe do osobe i ispituje ljude. Tko god joj danas može donijeti više kontroverziji, ona to jednostavno izbacuje. I slažem se s Benom. Ne mogu vjerovati da smo došli do ovoga. Moramo analizirati razmišljanje osobe koja je očito nestabilna. Zapravo, mnogih ljudi koji su očito nestabilni. Na to smo svedeni ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama 2026. godine. Evo, Candice Owens. Ali osoba s kojim je Ben bio navodno je rekla raznim drugim ljudima da je bila s Benom kad je Charlie Kirk upucan. Nismo mogli potvrditi jesu li bili na doručku ili ručku. Jedino što nam je rečeno jest da su bili zajedno. Tako dosadno. A ta osoba je muškarac po imenu Gary Javić. Ben je navodno bio s Garyjem Javićem i još uvijek neidentificiranom ženom kada je Charlie Kirk upucan. Sada imamo snažnu pretpostavku tko bi ta žena mogla biti, ali radije ne bismo nagađali bez potrebe. Dakle, vjerojatno nikada niste čuli za Garyja Javića. Naravno, zašto bismo ovdje nagađali? Mi to ne radimo. Mi ne nagađamo stvari. Mi pružamo samo čvrste dokaze, ljudi. Zar ne znate? Zar nemate mogućnost pogledati sve nevjerojatne dokaze koje smo do sada pružili? Osim ako niste židovka i uključeni u zajednicu. Ali on je svakako vrlo poznat, zapravo vrlo moćan. I procijenile smo njegovu identifikaciju, ovu identifikaciju kao vjerojatnu. Utvrdile smo da je vjerojatno točna s obzirom na razlog zašto je Ben bio u Los Angelesu tog rujanskog dana. Tiko. Što? Tko je ta žena? Što sad? Dakle, ako je ovo bio Gary Javić, TKO. Što? Ako je to bio Gary Javić koji je ovo prijavio kako bi pokupio nagradu od $10,000 od Candice Owens, onda Candice, žao mi je što ti moram reći, prevarena si. Zapravo, svaki put kad Candice nagađa s kim sam ručao i pogriješi, donirat ću $10,000 za obrazovanje djece Charliea Kirka. Dakle, sada dugujem, pošalji mi $10,000. Imam osjećaj da će me na kraju ovoga ona osiromašiti.
Cherry Jam. U redu, ne znam tko je to. Uopće ne znam. Upoznajem puno ljudi, stvarno puno ljudi. Mogu ti garantirati da Gary Javić... To nije ta osoba. Sad ću igrati igru pogađanja s Candace jer je ovo tako glupo. Ne mogu vjerovati koliko je moj život postao glup. Eto dokle smo došli. Ova luđakinja sad nagađa da su neki slučajni ljudi zapravo oni s kojima sam doručkovao na dan kad je Charlie upucan. Eto dokle smo došli. Znaš što mi se sviđa u vezi ovoga? On ti zapravo ne govori s kim je ručao, jer iskreno to nikoga ne treba zanimati i nema nikakve veze s atentatom. Reći ću ti gdje sam bila kad je Charlie Kirk ubijen u atentatu. Bila sam u krevetu jer sam to gledala dok sam scrollala prije spavanja, što je užasna navika i ne bi to trebala raditi. Ali bila sam u krevetu. I činjenica da sam za smrt Charlieja Kirka saznala u krevetu doslovno ne znači ništa. To je jednostavno bilo mjesto gdje sam bila. A to što je Ben bio negdje i ručao ili doručkovao s nekim doslovno ne znači ništa. Ovdje smo. I to sluša hrpa ljudi. Ljudi očito vole ovakve gluposti. U redu, čovječe. U redu. Dakle, u krivu si. Nije bio Gary Javić. Pogodi ponovno. Ne znam Gary Javića ni od Adama. Nikad nisam čuo za Garyja Javića. Ako sam ga i sreo usput, opet, ne mogu svjedočiti o svakom čovjeku kojem sam ikad upoznao. Moguće? Ne poznajem da. Nikad nisam doručkovao s njim, ne znam. Ali opet, to su te navodne genijalnosti koje dobivate kad slušate emisiju Candace. Genijalne stvari. Dobivate njezine nagađanja, s kim sam doručkovao, gdje sam jeo. Želim znati gdje sam jeo i što sam jeo. I je li to bilo dobro za mene ili ne. Što sam nosio? Jesu li moje cipele bile ljubičaste? Kao, o čemu mi uopće pričamo? Bordeaux. Jesam li nosio Bordeaux cipele Candace? Evo gdje smo. I ljudi su nevjerojatno glupi što ovu osobu shvaćaju ozbiljno. To je istina. Oni su nevjerojatno glupi. Kao da, doslovno nije ni najmanje važno. Nije ni najmanje važno s kim ili kada su ti ljudi doručkovali, zašto i što. A ona samo izbacuje gluposti. Smislila sam to ime i to je kao dokaz. A zapravo nije dokaz ničega. To je ništa. Iscrpljujuće, dosadno, glupo i jadno. I zapravo sam stvarno sretna što Ben nije rekao s kim doručkuje. Neka ona nagađa. Neka Benov doručak bude glavna tema naše epizode i samo postaje sve bolje. Samo pokazuje koliko je ova žena gotova. Hvala vam ako ste sudac u ovom slučaju.